Veliki je ovo i važan dan za vas, ali i za sve nas koji smo vas sve ove godine poučavali. Baš u ovakvim trenucima svi mi osjetimo dostojanstvo nastavničkog poziva. Prenijeli smo vam svoja znanja, iskustva, nastojali u vama pobuditi želju za učenjem, ali i učvrstiti ili razviti neki sustav vrijednosti kako bi na tržište rada izašli sa određenim znanjima, vještinama, etični i društveno odgovornim. No kineska poslovica kaže: učitelj ti otvara vrata, ali ulaziš sam. Otvorili smo vam vrata, uđite hrabro i nastojite se ponašati tako da profesionalni ponos i osobno zadovoljstvo postanu vaši stalni pratitelji. Sretno!